Jesi li već ljut? Jesi li već budan? Jer te zamjenjuju pred svima. I u isto vrijeme tvoji vlastiti političari te obmanjuju. Pogledaj ovo. Ovo je Manchester. Pogledaj ovo. Pogledaj ovo. Ako ovo nije provokacija, onda ne znam što jest. Čemu ovo služi? Ponovi. Dobro, pa to je mješavina stvari. To je kao vjersko hodočašće. Kao povijesna ličnost. Da, pretraži googletopday.com. Savršeno, hvala ti. Okay. Thank you. Koliko moraš biti tolerantan? Pogledaj ovo. Strani muškarci mašu stranim zastavama na konjima. I moraš to tolerirati u ime toga. Pogledaj koliko smo multikulturalni. Volimo sve. Zašto to trpiš? Znaš zašto to trpiš? Zato što tvoji političari te se ne boje. Tvoji političari misle da nemaš kulturu vrijednu očuvanja ili za koju bi se trebalo boriti. Pogledaj ovog muslimana, rođen i odrastao u Engleskoj. Dobrodošli u Mega džamiju u Bradfordu. Ovo je Mustafa Mount Mega džamija u Bradfordu. Ovo je zapravo nekad bio sveučilište. Ovo je nekad bio upravni prostor sveučilišta u Bradfordu, a mi smo ga kupili i pretvorili u prekrasnu mega džamiju u stilu Harrya Pottera. Pogledajte kako je ovo lijepo. Ovo je ono što muslimani rade, ljudi. Njima nije stalo do škola, fakulteta ili sveučilišta. Njima je stalo do islama i džamija. Islam je nasilna politička ideologija i treba središnje mjesto za svoje djelovanje. I džamije se pokazuju kao takve. Hvala ti Sti za zgradu, cijenim te. Pogledaj tu prekrasnu povijesnu zgradu, Bože moj. Nisam čak ni kršćanin. Srce mi se slama kad ovo vidim. Sada imamo mega džamiju, svih mega džamija. Alhamdulillah, pogledaj kako je ovo mjesto prekrasno. On čak nije ni stranac, da? Ovo je dokaz da multikulturalizam ne funkcionira. Pogledaj ga. Pogledaj kako je odjeven. Govori s engleskim naglaskom, ali ga uopće nije briga za Englesku ili Britaniju. On je odan kulturi i religiji svojih predaka. Pogledaj ga. Pogledaj kako je odjeven. Prekrasna mega džamija, prekrasna, mašala. Allahu, pogledaj koliko je sretan. Inšalah, uspjet ćemo kupiti još mnogo zgrada i pretvoriti ih u mega džamije poput ove. Alhamdulillah. To je kao rak koji se samo širi bez prestanka, ali po cijelom zapadu. Po cijelom zapadu. Ovo je Australija, ovo je Brisbane. Dobro ljudi, upravo sam stigao u Brisbane. Pogledajte ovo. Ovo će biti Brisbane. Ljudi, upravo sam stigao u Brisbane i pogledajte ovo. Ovo će biti islamski centar Brisbanea. To je parcela od 10 akri koja je ovdje dana kao vakuf od jednog čovjeka, kao vakuf. Ovdje će izgraditi 30 vakufa. To znači kao da su to donirali. Rezidencija za ljude koji odlaze u mirovinu. A ovo će biti džamija i pogrebni zavod. Ovo je ogromno, tu su svi dečki. I ovdje će se okupiti, odlučiti kako će preuzeti vlast, kako će širiti islam, kako će uspostaviti šerijat. Kako? Zašto to dopuštamo? Da, pogledaj ovo. Dakle, što znači to uskoro se otvara ovaj prostor? Trebaš se bojati. Trebaš biti ljut. Ja sam bivši musliman. Poznajem ovu religiju. Poznajem ovu ideologiju. Poznajem ovu kulturu. Oni nisu tvoji prijatelji. Ne moram ti to ni govoriti. Oni ti to govore svaki dan, pred kamerama, pred cijelim svijetom. Nekad su birali riječi, znaš. Nekad su birali riječi, nekad su govorili. Ali onda su se pojavili bivši muslimani, pa smo mi počeli govoriti. Ne, oni lažu. Ovo je takija, ovo je takija. I sada su shvatili, dobro, istina je izašla na vidjelo. Pa hajde da kažemo istinu, koga briga? Jer zapadnim političarima nije stalo. Razotkrili su i bivši muslimani i drugi ljudi koji poznaju islam. Oni vam govore, ali iz nekog razloga to nam prolazi. Pogledajte ovo. Pogledajte ovo. Oni vam otvoreno govore što će učiniti. Političaru je dopušteno da u nekim stvarima napravi kompromis. Nije dopušteno. Nije dopušteno. Nije dopušteno. U redu, oprostite ovo. Mene, oprošteno, ne. Da? Političar, kažem ti, političar koji poznajem provocira više ljudi nego pitanje se vati. Političar u određenim okolnostima mora. Da? Kažem ti, mora lagati. Muslimanski političari u određenim okolnostima moraju lagati kako bi promicali islam. Oni moraju lagati. Dakle, svi ti muslimanski političari, pogledajte ispod površine.
Da, ovaj tip on je gradonačelnik Dearborna. Očito znate, ovo je gradonačelnik New Yorka. I tko može zaboraviti ovu korumpiranu Somalku Ilhan Omar? Svi oni lažu, svi su oni savršeni. Njihovi duhovni vođe im govore da je u redu lagati kako bi unaprijedili Allahovu stvar. Potpuno prihvatljivo. Jeste li vidjeli i jednog političara koji ne laže? Ne, upravo to želim reći. Kažem ti, ne mogu vjerovati, zapravo se slažemo, ali iz potpuno različitih razloga. Dakle, Šep, zapravo se potpuno slažemo, ali se i potpuno ne slažemo. Ja kažem da političar mora lagati. Dakle, ako laže. Sasvim je u redu lagati. Ne moraju čak ni lagati. Pogledaj ovo. Ovo vam govore iz dana u dan. Ali dopustite mi, oprostite, moram. Dogovorimo o važnosti džamija na zapadu, poslušajte ovo. To je mala skupina, a ako ima bilo kakvog repanja ili nečeg slično, ono što bih ja napravio je da ih jednostavno pozovem i izbacim ovdje. Dakle, ne dopuštaš to u džamiji. Ako imate bilo kakvo oružje ili nešto slično, ono što bih ja napravio je da bih ih odbacio u džamiji. Ti muslimani su izašli s oružjem u rukama. To se dogodilo tijekom nereda u Southportu. Odakle su im oružje? Bilo je u tim džamijama i sada grade te velike i moćne mega džamije. Zašto to dopuštamo? Ovo je izdaja. Ovo je izdaja. Žao mi je. Ovo je izdaja. Naši korumpirani političari to dopuštaju u velikim razmjerima. Oni to dopuštaju. Mi smo vam prije govorili o tome kao, hej, pogledajte, oni lažu, imaju zle namjere. A oni su mislili, ne, mi ne lažemo. A onda kad su bili razotkriveni, rekli su, pa razotkriveni smo, pa možemo to i otvoreno reći. I sada to otvoreno govore. Zašto? Zato što shvaćaju da čak i ako to otvoreno kažemo, zapadni političari nas uopće ne zaustavljaju. Imamo slobodu govora. Ovaj čovjek kaže da je islam politička ideologija. To je društveni i ekonomski model. Ničemu što nije šerijat nećemo se pokoravati. Mi smo superiorni u odnosu na sve ostale i dominirat ćemo cijelim svijetom. Oni to otvoreno govore. Ovaj čovjek sjedi tamo i to govori u Kaliforniji. Poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem nije bio poslan samo da uspostavi pravdu na jednom malom području svijeta u Arabiji. To je posuda. Vi u Americi. Cilj je bio da ovaj sustav i islam prevladaju cijelim svijetom. Uključujući Australiju i Novi Zeland. Paul je rekao, liujerahu ala din, odnosno da prevlada nad cijelim dinom, što znači da prevlada nad svim ljudskim sustavima i načinima života. I misliš da je tvoj ustav superioran? Imamo svoje zakone. Naši političari su nas prodali. Oni to rade otvoreno. Ljudi, ovaj čovjek ne sjedi u Bangladešu, Pakistanu ili Jemenu. On kaže da sjedi u Kaliforniji. Islamski centar Evergreen, Kalifornija. Sve zajedno. Bilo da je riječ o demokraciji, bilo da je to komunizam. Socijalistički komunisti, ljevičarski woke idioti, koji kao nemaju pojma što će im se dogoditi. Bilo da je to socijalizam, bilo koji način života koji je čovjek izmislio, Allahov put treba prevladati nad tim. Tvoj način života ili američki način života ili australski način života ili europski kršćanski način života. Ma goni se. To vam stalno ponavljaju, iznova i iznova. A naši woke političari vas zavaravaju. Kažu, nema tu ništa za vidjeti, nemoj biti islamofob. Nemoj biti islamofob. Kao što sam rekao, nisi dovoljno ljut. Ne kažem da biste trebali uzeti stvari u svoje ruke. Vaša ljutnja treba se pokazati na biralištima na dan općih izbora 2028. u Australiji, odnosno 2029. u Ujedinjenom Kraljevstvu. I još uvijek imamo moć. Keir Starmer je otišao. Znate, ti izdajnički, podli političari dolaze i odlaze, jer još uvijek imamo demokraciju. Nismo zaglavljeni kao što su ljudi u Rusiji zaglavljeni s Putinom. Znate, još uvijek imamo određenu kontrolu. Samo moramo biti ujedinjeni i moramo braniti svoj način života i ne ispričavati se zbog toga. Islam ne pripada zapadu. Ne pripada. Nespojiv je sa zapadnim načinom života. Nema mjesta na zapadu. Nema više džamija. Nema više burki. Nema više hidžaba, nikaba, ništa od toga. Ništa od toga.
Jer svaki put kad pravite kompromise oko svojih temeljnih vrijednosti, kao što je trebali bismo ograničiti slobodu govora kako bismo udovoljili tim stranim kulturama, svaki put kad pravite kompromise oko neke od svojih vrijednosti, vi nešto gubite, a oni nešto dobivaju. Pogledajte dokle vas je to dovelo. Pogledajte što se dogodilo. U Ujedinjenom kraljevstvu više ljudi bude uhićeno zbog objava na društvenim mrežama nego u Rusiji, nego u Kini. Znate li zašto Kina ne mora hapsiti mnogo ljudi zbog objava na društvenim mrežama? Zato što je to još uvijek homogeno društvo. Nisam pobornik kineskog modela, ali to je još uvijek homogeno društvo. Još uvijek imaju zajedničke vrijednosti, zajedničke norme. Kada dovodite ljude iz suprotstavljenih kultura, nemate zajedničke vrijednosti. Izmanipulirali su vas da prihvatite te žene koje stavljaju vreće za smeće na sebe. I rekli su vam da to morate prihvatiti. I dugo ste to prihvaćali. Pogledajte gdje vas je to dovelo. Ako sada nešto kažete, u Velikoj Britaniji vas uhite. I dolazi. Dogodit će se i u Australiji. Sada je vrijeme da budete još odlučniji u svojoj osudi islama. Recite, ne sviđa mi se islam. Jer oni su organizirani. Oni znaju što rade. Pogledajte ovo. Ovo se upravo dogodilo jučer. 3 nasilnika s Bliskog istoka, naoružana mačetama, izbola su i izrezala 15-godišnjeg australskog dječaka u vrat, leđa, ruke i šake. To se događa posvuda. Kao što sam rekao, ti ljudi su dobro organizirani, znaju što rade. Poslušajte ovog tipa. Sada nas ima oko 1 milijun muslimana, ali za 5-10 godina bit će nas par milijuna. I zato apsolutno moramo sada uspostaviti institucije kako bismo izgradili tu političku moć. Oni moraju uspostaviti institucije kako bi izgradili političku moć. To su učinili u Ujedinjenom kraljevstvu. Cijeli gradovi su pali pod muslimansku vlast. Bilo da ste iz laburističke stranke ili zelenih, sada više ne možete biti izabrani. Ta mjesta, jer laburisti, ti korumpirani političari, oni imaju na umu samo sljedeći izborni ciklus. Samo im je to važno. Zato će se ulizivati i pokoriti. Kleknut će. Ljubit će bilo čiju stražnicu ako treba, samo da osvoje sljedeći mandat. Ali znate što se događa? Ono što smo opet vidjeli u Australiji, nemamo nikakvo opravdanje da tvrdimo da ne znamo. Vidjeli smo što se događa. Tako su ti muslimani glasali za laburiste. Stalno su glasali za ljevicu. Ali dok nisu dosegli kritičnu masu, postavili su svoje kandidate poput Ayuba Kana, Mohameda Iqbala i Adnana Huseina i svih tih ljudi u Ujedinjenom kraljevstvu. I kad se kandidiraju, kad jednom budu izabrani, zaboravite na gejeve za Gazu, ljevicu i feminizam i sve te gluposti. Oni iznose najjače islamističke narative, stavove i vrijednosti. Ovaj tip kojeg sam vam upravo pustio, rekao je da moramo izgraditi institucije kako bismo iskoristili tu političku moć. To je politička moć koju će oni graditi. Zaboravite na svoju ekonomsku politiku ili obrazovnu politiku. Zaboravite na to. Biće samo Gaza. Mi to ne prihvaćamo. Zapravo, zaboravio sam napraviti video o tome. U Kambi postoji hrabra vijećnica koji stalno odbija zahtjeve muslimana da se emitira Allahu Akbar. Prazorni povici Allahu Akbar, koji se nazivaju pozivom na molitvu. Ona to stalno odbija. I oni podnose peticiju, vrlo agresivnu peticiju. Dopusti mi da vidim mogu i to pronaći. Pogledaj ovo. I kad jednom dođe multikulturalizam, kad dođu ti ljudi iz trećeg svijeta, donose i navike trećeg svijeta. Kad sam to vidio u Engleskoj, pomislio sam, Australija nije ovakva. Ovo je Kmart Blacktown, područje s puno muslimana. Nema ništa loše, dečki. Nema ništa loše u tome da kažem da ne želim da moja zemlja postane ovako. Prestanite razbijati! Ne želim da Australija izgleda ovako. Ne želim ovo. Nije me briga. Islamofobija, rasizam, netrpeljivost, nije me briga. Ne bi te više trebale brinuti te etikete. Ili ćeš se brinuti zbog tih etiketa, ili ćeš jednostavno izumrijeti. To je to. Tako je jednostavno. Da, ne mogu pronaći tu vijest. Eto ti, neka šuti. Ovako postaju agresivni ljudi. Postaju agresivni i nastavit će biti agresivni ako ne pokažete kičmu. Muslimanski vođa upozorio je vijećnicu koja se protivi emitiranju islamskog poziva na molitvu iz džamije u Sidniju, da, citiram, drži jezik za zubima o tom vrlo spornom prijedlogu. Više od 1600 ljudi podnijelo je prigovore protiv tog plana. Prema tom prijedlogu, ezan, poziv na molitvu, Allahu Akbar, taj grozan, iritantan krik Allahu Akbar,
Emitirao bi se s 4 zvučnika postavljena oko 20 metara visoko na tornju džamije Lakemba u jugozapadnom dijelu Sidnija. Libanonska muslimanska udruga, skupina nasilnika, stoji iza tog plana i podnijela je peticiju za koju tvrdi da je već prikupila više od 5000 potpisa. Dakle, oni kažu da imaju 5000 potpisa koji žele da se poziv na molitvu emitira preko zvučnika, naspram vaših samo 1600. I znate šta će se dogoditi? Na kraju će oni pobijediti. Na kraju će oni pobijediti. I tih 1600 nemuslimana koji su se tome usprotivili, oni će napustiti to područje. I tako se stvaraju ti islamski getoji. Tako ih stvaraš. Nema drugog rješenja osim masovnih deportacija. Pokazali su čak i kad nemaju brojčanu nadmoć, čak i kad nisu toliko moćni, oni ti otvoreno pokazuju koliko agresivno ne poštuju tvoje norme, ne poštuju tvoje kulture. Navedi mi bilo koju drugu zajednicu koja se ponaša ovako. Jesi li ikada čuo da Hindusi traže ili zahtijevaju bilo kakve posebne privilegije? Vidjeli smo, čuli smo za Sihe. Da oni žele posebne privilegije. Žele da im se dopusti nošenje kirpana, tog dugog noža. Samo smo ih čuli. I ja kažem, oduzmite i to. Nema posebnih privilegija za nikoga. Ili se uklopite, ili marš van. Gubite se. To je to. Nema drugog rješenja, dečki.